Kako kaže direktor osnovne škole Šturlić Abid Omanović, osoba na koju ova škola i njeni učenici uvijek mogu računati je njihov bivši učenik, a danas uspješan biznismen iz Austrije Alaga Čović. Svake godine posjećuje školu kako bi se informirao na koji način i kako može pomoći, a tako je bilo i ove godine. I on već nekoliko godina donira odjeću, obuću ili uplaćuje sendviče za djecu u vrijednosti negdje od 2 do 2.500 eura. Ovo je treća godina da donira odjeću. Kao što vidite, odjeća je nova i to je on uzeo sebi za obavezu da će u buduće pomagati, davati i uvijek traži od nas ima li djece nešto posebno da nemaju, da im treba, da bi im pomogli. Nova garderoba, obuća i školski pribor su na raspolaganju, a nastavnici su osobe koje prate potrebe učenika i snabdijevaju one kojima je ovakva pomoć potrebna. Svaki dan neko u učionici od učitelja, nastavnika uoči da neko dijete nema adekvatnu obuću ili odjeću, nešto da fali, poderano, mokra djeca, i oni dovedu dijete proba i zaduže, da ne kažemo, potpišu da su to primili. To radimo da se ne bi izbjeglo da neko dobije kome ne treba. Tako smo radili prethodnih godina i tako ćemo i dalje dijeliti. Alaga Čović je donator čija najmanja briga je publicitet. Sve do sada je, kako kažu, potpuno zanemarivao i izbjegavao da se njegovim humanim djelima pridaje bilo kakva pažnja javnosti. S obzirom da njegovo pružanje pomoći šturličkim osnovcima već bilježi značajan kontinuitet, kolektiv ove škole je zaželio da mu ipak uputi javnu zahvalu za sve što je do sada učinio. Ja nisam rekao kome se radi se o Čović Alagi, znači biznismen je zaposlen u Beču. Ja bih ga kao i vi ovako javno pohvalio da se zna za njega, mada je on skroman, do sada izbjegavao da se uopšte ovo obilježi, da se zna, on je takav, a uglavnom pomaže i spreman je uvijek pomoći. Skromni donator Alaga Čović i osnovna škola Šturlić jedan su od najboljih primjera kako se donacije korisno i sigurno usmjeravaju zahvaljujući humanosti, dobrim namjerama i pozitivnoj saradnji. Nekom drugom prilikom nadamo se moći ćemo i od Alage Čovića lično čuti kakav je osjećaj pomagati najmlađima da školske dane provedu u što kvalitetnijem okruženju.